Dobro jutro svima. Imate pozdrav iz naše zajednice u Hrvatskoj, u Mačkovcu. Oni se mole za nas danas, za bogoštovlje, za službu, da Bog će biti proslavljen. Ja imam samo jedan zadatak, jedan poziv i to je da komuniciram što Bog ima za nas iz Biblije. Ja znam da čudno govorim sada, ja se nadam da komuniciram. To je cilj, to je svrha. Uvijek mi je privilegija da mogu biti sa braćom i sestrama svugdje u svijetu. Jučer je bio predivan dan kroz Bibliju u konferenciji u Strumici i ja vjerujem da je bio blagoslov svima. 100% je bio meni blagoslov i meni je lijepo da možemo nastaviti na taj način zajedno tu ovdje u Skopju. Moja tema danas je nebo. Ako razmišljamo o tome, to je najveća razlika između vjernika i nevjernika. Naša sudbina. Kamo idemo? Što je naš cilj? Što mi tražimo? Što mi želimo? Što je ne samo možemo strast našeg srca? Gdje mi želimo živjeti? Brat, ja smo razgovarali o Americi. Ja sam Amerikanac. Ja sam njemu rekao da Amerika dana nije Amerika gdje sam ja živio prije 30 godina. Sve se mijenja. Amerika nije moj dom. Nije moja domovina. Nebo je naš dom. I bojim se da budući da tu živimo, naš život je pun briga, pun svega, posao, najam, što ćemo danas jesti, što god. Previše razmišljamo o našem životu tu na zemlji. I to je više od štete. Naravno, to je šteta da mi tako živimo, ali to može uništavati naš hod sa Kristom. To znači da mi ne živimo u nadi, u živoj nadi od Isusa Krista, da ovaj svijet nije naš dom. Da imamo nešto mnogo bolje od zemlje. Mi imamo nebo, vječno kraljevstvo. Mi ćemo zauvijek biti sa Isusom. Nema grijeha, nema smrti, nema bolesti. Tamo mi ćemo biti najbolji prijatelji. Ja ću vas poznati savršeno, vi ćete meni poznati savršeno, bez grijeha. Moja žena konačno će imati odnos sa mnom, ne u braku, ali odnos sa mnom i ja ću biti savršen. To je najbolji dar za nju. Ali ja bojim se da mnogo ljudi danas koji tvrdi da pripadaju Isusu Kristu, koji kažu da su vjernici, ne žive iz trenutka u trenutak očekivanja ili kao što sam rekao strast da jednog dana mi ćemo biti sa Isusom u nebu. Bojim se, ako smo iskreni, kad se probudimo, kad ustajemo ujutro, naša prva misao nije Isus će doći danas. I da se molimo o dođi. Ja želim biti s tobom. Ne živimo sa očekivanjem, sa sigurnošću da danas Isus će doći. Čak i da kad idemo u krevet razočarani. Isus nije došao. Sutra će doći. Ja mislim da to je nada, život, očekivanje svakog vjernika. Ali ponekad mi smo toliko zauzeti u ovom životu da ne mislimo jasno. I to je moj izazov za nas danas. Za mene, za vas, da razmišljamo o nebu. Ja mislim da to je jako važno svaki dan našeg života. Ja mislim da to je jedini način da možemo ponositi život pod suncem. Jer moramo živjeti pod nebom, kao Solomon kaže u Propovjedniku. Zbog toga, mi ćemo gledati na 3 istina o nebu danas, da možemo izazvati sebe, da živimo u nadi, u očekivanju našeg vječnog doma sa Isusom u njegovom kraljevstvu.
Prva istina, kad razmišljamo o nebo je mjesto gdje se nalazi sve ono za čim čeznemo. Čežnja našeg srca se nalazi u nebu. Sve što je nama dragocjeno, sve što vjernik traži, želi, treba, nalazi se na nebu. Dovršetak i svrha našeg spasenja je u nebu. Sve što jesmo i sve što smo pozvani biti je na nebu. Bez neba spasenje je besmisleno. Zašto smo vjernici ako nebo ne postoji? Ako vječni dom sa Isusom je bajka, zašto živimo? Bez neba nema nade, nema sigurnosti, nema svrhe, nema smisla, nema koristi jer mi smo putnici. Putujemo danas. Nebo i samo nebo daje smisao spasenju. I ne samo to, daje smisao patnjama, boli, zlu ovog palog svijeta. Kako možemo živjeti u ovom palom zlom svijetu bez nade da ovo nije naš dom? Ako Bog bi nam rekao, ne, to je kraj svega. Ne možemo to podnositi. Sve što mi vidimo, sve što mi doživljavamo je zlo i bol i patnja, bolest, strah smrti, sve je oko nas. A Bog kaže, vi ste samo putnici. To je dobra vijest. Imamo oproštenje u Isusu Kristu, imamo vječni život u Isusu Kristu i On priprema mjesto za nas u nebu. On će uspostaviti vječno kraljevstvo u nebu, na novoj zemlji i mi ćemo vladati u tom kraljevstvu. Spašni smo biti kraljevi. I jednog dana to će biti istina. I hvala Bogu da nebo nije bajka. Da je istina, da je stvarno. To znači da sve što je dragocjeno vjerniku ne smije biti na zemlji. Zbog toga Biblija kaže da mi moramo misliti na onome što je gore, a ne na zemlji. Ali samo da razmišljamo o tome. Sve što je nama dragocjeno je na nebu i na zemlji. Ne trebate gledati na ovaj stihove jer ja ću ići jako brzo. Ako hoćete napisati, možete, ali ja ću samo govoriti brzo sada da vam dokazujem i pokazujem da sve što je nama lijepo, dragocjeno, vrijedno je na nebu i ne na zemlji. Prije svega, u Mateju 6:9, vjerojatno znate ovaj stih na pamet, Isus je učio svoje učenike kako se moliti i on je počeo svoju molitvu ovako. Stoga vi molite ovako, Oče naš koji jesi na nebesima. Gdje je naš Otac? Otac koji nam daje sve što je nama potrebno. Koji samo nam daje dobre darove. Daje nam život i hranu i obitelj i sve što uljepšava naš svijet. Taj Otac koji nas voli više od svih. Koji već zna što je nama potrebno. Da zbog njega mi živimo u sigurnosti. Naš Otac je na nebesima. Nije tu na zemlji. Ok, Bog je svugdje, ja znam teologiju, ali Biblija kaže da to je njegov dom. I jednog dana mi ćemo biti sa Otcem, sa Bogom. Prije svega naš je Otac na nebesima. Nadalje, Hebrejima 9:24 kaže da Krist na ime nije ušao u svetinju nad svetinjama napravljenu rukom koji je samo slika prave, nego u samo nebo, da posreduje za nas pred licem Božjim. Nije samo da naš Otac je na nebu, naš Spasitelj, Isus Krist, je na nebu. Ja ne mogu zamisliti da jednog dana mi ćemo vidjeti Isusa uživo. Mi ćemo razgovarati s njim. Samo da vam kažem nešto, nećemo ići tamo, ali u Otkrivenju, ja mislim da je u 2. poglavlju, vi možete to tražiti kod kuće, oprostite mi da nemam adresu sada, ali Isus govori o nagradi svakog vjernika, kaže da kad idemo u nebo, mi ćemo dobiti bijeli kamen. I taj bijeli kamen je ulaznica u nebo.
On kaže, na tom kamenu će biti napisano novo ime za nas. I samo Isus i ja ću znati što je to ime. Vi neće znati. Vi ćete imati svoje ime sa Isusom. Znaš, što to znači? Ne znamo ako ste ikada razmišljali o nebu. Isus će biti u nebu. Mi ćemo biti sa Isusom. Ali kako je to moguće? Bezbrojni anđeli, bezbrojni vjernici koji su spašeni. Gdje ću ja biti? Ja ću biti iza svega, samo pokušavam vidjeti Isusa. Tako mislim. Pa kako je to da ja mogu razgovarati sa Isusom ako svi su tamo koji su ikada bili spašeni? Ali taj stih u Otkrivenju kažu, Bog će mi dati, Isus će mi dati kamen. Ja ću imati osobno, privatno, tajno ime da samo Isus i ja znamo. Ja mislim, ja ne znam kako će to biti, ali ja mislim da kad smo u nebu, naš bliski odnos sa Isusom zauvijek, vječno će biti kao da je samo ja i Isus. Da šetamo zajedno, da razgovaramo. Ja ne znam kako će biti, ja ne mogu to razumjeti, ali ja znam da taj stih kaže da ja ću imati osobni, bliski odnos sa Isusom vječno. Moj otac je tamo, moj spasitelj je tamo. Ja neću biti izgubljen u mnoštvu negdje i ne mogu vidjeti Isusa. To će biti kada je samo ja i moj vječni prijatelj, Isus Krist, će biti u nebu. Ne samo to, u Hebrejima 12:23 mi čitamo da svećenom zboru i crkvi prvorođenca zapisanih na nebesima. To znači da naše braće i sestre će biti tamo. Da možda mi ne poznamo svakog brata i svaku sestru koji su ikada se spasali, ali svi oni će biti tamo. I to će biti naša vječna obitelj. Savršeni odnos svima. I ne samo to, moj tata koji je umro u Kristu će biti tamo. Moj mama koja je umrla u Kristu će biti tamo. Moj tast, moj punica, čak i ja ću imati savršeni odnos sa punicom kad sam u Americi, u nebu. Ljudi koji ja volim, koji nedostaju meni, ja ću biti s njima zauvijek. U Luki 10 nalazimo snažnu izjavu u 20. stihu. Ovo je prava nada za sve vjernike. Isus je poslao učenike da bi bili misionari u gradovima. I kada su se vratili, oni su rekli, Isuse, ne možeš vjerovati što smo mogli učiniti. Mi možemo izgoniti zle duhove, možemo izliječiti svaku bolest. Fantastično. Isus njima kaže ovako, ne radujte se što vam je duhovi pokoravaju, misleći na njegove učenike koji su izgonili demone, nego što su vaše imena zapisana na nebesima. Vaše ime, moje ime je napisano na nebesima. Na što to znači? To znači da imamo vlasnički list. Je li to dobro riječ? Vlasnički list u nebu. Ja imam kuću u Hrvatskoj, a kada umrem, to će nestati. Ali ja imam vječni vlasnički list stana, nešto u nebu. I to znači da ja pripadam tamo. Ja moram vam reći, prvi put da sam mogao kupiti nešto u Hrvatskoj, da kažem ovo je moja kuća, ovo je moj auto, što god, ja sam rekao kada pripadam ovdje. I to meni je jako dobro osjećaj da nisam više stranac. Znam da još uvijek sam stranac, ali ja imam taj osjećaj. Ali u nebu mi nećemo biti stranci. Pripadamo u nebu. Prvi trenutak u nebu će se nama činiti kada da od uvijek smo bili u nebu. Ovo je naš dom. Mi ćemo sve znati. Sve će nama biti poznato. To je nebo.
Ne samo to, naša baština je tamo. 1. Petrova 1, 3-4 kaže, neka bude hvaljen Bog, Otac našega Gospodina Isusa Krista, koji nas po svome velikom milosrđu, uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih, ponovo rodi za živu nadu, neprolazna, neokaljana, neuvelu baštinu, koja vam stoji sačuvana u nebesima. Što je naša vječna baština koja nas čeka? To je sva bogatstva Božje slave i milosti sačuvana za tebe i za mene na nebu. Tamo je naš Otac i naš Spasitelj i naša baština. Ja vjerujem da naša baština je naš odnos sa Isusom. Opet mi ćemo imati bliski i osobni odnos sa Kristom. Naše braće i sestre su tamo. Naše ime je tamo. Filipljanima 3:20 apostol Pavao kaže, a naša je domovina na nebesima, odakle i Spasitelje postojano očekujemo Gospodina Isusa Krista. Moje državljanstvo nije američko. Moje državljanstvo je nebesko. Ja ne pripadam ovdje i svaki dan ja dok starim, ja znam, ne postoji ništa na ovoj zemlji za meni. Dosta mi je. Spreman sam ići kući da vidim Oca, Spasitelja, moj tatu i mamu. Mi smo građani vječnog nebeskog grada. Tamo pripadamo, ne ovdje. U Mateju 5:12 Isus je rekao, radujte se i kličite od veselja, jer vas čeka velika nagrada na nebesima. Naša vječna nagrada je tamo. Jučer sam rekao, naša nagrada će biti kapacitet da štujemo Krista, da izražavamo svoju ljubav i zahvalnost za uvijek njemu. Mi želimo najveću nagradu moguće, jer to će nam dati najveći kapacitet da štujemo, slavimo našeg Spasitelja Isusa Krista. U Efežanima 6:9 Pavao podsjeća vjernike u Efezu da je njihov gospodar tamo. Naš gospodar, naš kralj je tamo, car. U Mateju 6:19-21 Isus je rekao da je jedino blago koje ćemo ikada imati, jer mi ćemo to zauvijek posjedovati, to je na nebu i ne na zemlji. Kad umremo, sve ostaje ovdje, a nas čeka nezamislivo, nečuvano blago koje će nama pripadati za uvijek. Kad razmišljamo o nebu, razmišljamo o mjestu gdje je naš Otac, naš Spasitelj, naše braće i sestre, gdje je naše ime, naša baština, naše državljanstvo, naša nagrada, naš kralj, naš Bog, sve što mi volimo je na nebu. Ja se nadam da danas, nakon bogoštovlja, nećemo nikada biti zadovoljni sa ovom svijetom. Ovo je sve smeće. Tamo je sve blago. Nebo je naš dom. Stranci smo, putnici smo tu na zemlji. Kao, ako smijem tako govoriti, kao da smo vanzemaljci tu na ovom svijetu. Kad mi smo na cesti, tu u gradu, to je kada smo svemirski putnici. Ova planeta nije naš dom. To je prva istina. Sve što mi volimo je na nebu. Drugo, moramo razmišljati o tome, jer ja sam to spomenuo, ali mi moramo razumjeti, nebo je u istinu naš jedini dom. Okay? Ja znam da sam to spomenuo, sad ću ići malo dublje u tome da to shvaćamo. Moja žena se zove Lynn i ponekad mi putujemo i svaki put da to činimo nakon nekoliko dana uvijek mi kažemo ja želim biti doma.
naš dom danas na ovaj način je u Hrvatskoj. Ali zašto? Naša kuća je tamo, naš život je tamo, naša crkva je tamo, naša služba je tamo. Sve što mi volimo na zemlji je tamo. Naše djeca su u Americi sada, ali osim toga sve što mi volimo je tamo u Hrvatskoj. Ali na višoj razini, naš dom, naš život, naša nada, naš spasitelj i Bog je na nebu. Zbog toga pravi vjernici žude biti u nebu. Jer budući da smo putnici, ja znam da vi to razumijete, često puta jednostavno smo umorni. Umorni od grijeha, od zla, od bolesti, od smrti, od gubitka, od svega što doživljavamo tu. I zbog toga mi tražimo naš pravi dom. Je li to vaša nada? Je li to kako vi živite? Ja govorim sebi, ja govorim vama. 1. Petrova 3.15 kaže, naprotiv, štujte u svojim srcima Krista kao Gospodina, uvijek spremni na odgovor svakomu tko vam zatraži razlog nade koji je u vama. Kad vi ste na poslu, kad vi ste sa susjedima, kad vi ste u ovom svijetu, da li svi gledaju na vas i kaže, pa što je vaša nada? Kada ste radosni, zadovoljni, zahvalni i mi živimo u istom svijetu, ali vi ste drugačije, da mi možemo reći, ne, moja nada nije tu. Ja mislim da imate izbor sada uskoro za nove političare. To nije naša nada. Sve će biti po starom. Nakon toga vjerojatno, zar ne? Nažalost. Ovaj svijet mora nas vidjeti kada smo putnici. Putujemo u naš vječni dom. Ali znate što, i ovo samo želim biti iskren, prečesto, ili ponekad mogu reći, ja čujem od vjernike, ponekad kako oni govori, da naravno oni žele ići u nebo, ali ne danas. Danas želi uživati u braku. Ja radim sa mladima. Ponekad cure ili dječki kaže, pa da, ja želim ići u nebo, ali ja želim biti u braku također. Ja želim imati djecu ili život. Želimo gomilati iskustva, putovanja, sve što se događa u ovom životu. Jednostavno raditi onoliko koliko mogu, dokle god možemo. Samo želimo zgrabiti sve što svijet ima i onda nakon toga, da, naravno, možemo ići u nebo. Ali dok smo mladi, dok imamo energiju, dok imamo život, pa da, želimo uživati malo u ovom svijetu. I onda kad smo stari, kad smo iscrpili sve, ok. Ja znam da oni ne bi se tako molili, ali kao, da kažem, molim te Bože, nemoj me još poslati u nebo, ne sada. Nisam bio u Dubaju, ne znam. Želim završiti svoju kuću, želim što god i mi možemo ispuniti prazninu. Bože, molim te, naravno, da želim ići u nebo, ali ne sada. Imamo svoje planove. Ne smijemo tako živjeti. Naravno, možemo planirati. Možemo planirati za evanđelje, za službu, za sve, za djecu, za brak. Naravno, sa otvorenim rukama, ali uvijek da kažemo da, ja želim ovo, ja tražim ovo, ja se molim za što god, ali sa otvorenim rukama, što god ti hoćeš, ali najviše od svega ja želim biti u nebu s tobom. Kološanima 3:1-4. Dakle, ako ste uskrsnuli sa Kristom, tražite ono što je gore, gdje se nalazi Krist.
kao što sam rekao, križ je tamo, sjedeći Bogu sa desne strane. Svraćate misao na ono što je gore, ne na ono što je na zemlji, jer ste umrli i vaš je život sakriven sa Kristom u Bogu. A kad se pojavi Krist, vaš život, tada ćete se i vi s njim pojaviti za odnjenuti slavom. Naravno, to je nebo. Mi moramo dnevno biti zahvalni da naš dom je tamo, da mi ćemo zauvijek biti s njim. I zbog toga, kad to činimo, mi ćemo investirati svoju energiju, svoj život, svoje vrijeme u prave stvari. Zbog toga moramo razmišljati o nebu, da ne tratimo svoj život, da ne tratimo svoju energiju, da se ne probudimo za 30 godina i mi kažemo, pa što sam radio sa svom životom? Da nema nagrade na nebu. Mi moramo zgraditi, investirati svoj život tamo, a ne tu. Ja mislim da najgora stvar bi bila da na kraju mog života ja gledam natrag i samo kažem, wow, sve je prazno što sam radio. Ako mi ne razmišljamo o nebu, mi ćemo živjeti svoj život uzaludno. Čak i kao vjernici. Gdje nam je investicija? Gdje nam je blago? Gdje nam je srce? Tu na zemlji ili sa Bogom u Kristu na nebu? Kad umremo, koliko ćemo od svega što imamo ostaviti na zemlji? Što je odgovor? Sve. Sve što mi imamo nije ništa. Kad moja mama i moj tata su umrli, to je bilo jako tužno vrijeme. Ono što meni je bilo tužno je njihova kuća gdje sam odrastao, sve što je njima bilo drago, posebno moja mama. Ovo, ja znam da to je bilo njoj drago. Ali sad je samo stvar. Nema vrijednosti. Sve što je nama važno je tamo. Da li tako živimo? Na 10,000 godina, pa čak i nakon prve sekunde na nebo, nitko neće nikada reći, pa da, ja sam imao jako cool traperice na zemlji, jako cool mobitel, ajvar je bio super na zemlji. Nećemo razmišljati na taj način. Sve će nestati i sve će biti vječno i novo i savršeno. Moramo tako živjeti. Pavao je rekao nešto što je nevjerojatno, ali to mora biti stav svakog vjernika. On je rekao, za me je uistinu život Krist, a smrt dobitak. Najveći dobitak? Kada Pavao je rekao, pa ako moram živjeti na zemlji, živjet ću svaki dan, svaki trenutak za svog spasitelja Isusa Krista do kraja. Ali ako hoćete znati što je moj izbor, moja želja, svim srcem želim najveći dobitak. Ja želim biti u nebu. Ja želim tako živjeti. Ako tako živimo, mi ćemo zauvijek biti zadovoljni, zahvalni, radosni. Nećemo se žaliti. Kako može osoba se žaliti ako ima sve na nebu? I to je sigurno, bez sumnje, mi ćemo to imati. Prije nekoliko tjedana, moja žena i ja smo bili u Americi za Božić da posjećujemo našu djecu. Vrlo je čudno. Moja žena i ja smo bili u jednom restoranu, samo ona i ja. Naručili smo nešto i ona mi je rekla, to sve mi je mrak. Pala je nesvjesna, nema pulsa, srce njoj je stalo. Hitna služba je došla, kaže, ok, ovo je ozbiljno, mi smo išli u bolnicu, oni su rekli, oni su reanimirala nju
I mi smo razgovarali, oni kaže ovo je hitno, ona treba pacemaker, njezino srce ne radi, ona ima 52 godine. I dok smo razgovarali, pala je nesvjesna opet, puls 0. To se dogodilo 3-4 puta. Cijeli put ja sam jako sebično molio. Bože, spasi nju. Ja ne želim izgubiti svoju ženu. Ali i Bog je uslišao moju molitvu, moja žena je zdrava, ima pacemaker, ona je živa, hvala Bogu. Ali to je malo sebično. Jer njoj najbolje mjesto je na nebu. Puno razgovaramo o tome danas. Njoj je lijepo da može još uvijek biti na zemlji. Ona hoće vidjeti unuke i to u budućnosti. To je normalno. Ali ona i ja znamo najbolje mjesto za nju, za mene, za vas, za svakog vjernika nije ovdje. Tamo. Nema suza, nema bolesti, nema smrti, nema grijeha, nema zla, nema prokletstva. Da li mi čeznamo za nebo kako trebamo? 2. Korinčanima 5:8 Pavao kaže, ipak smo puni pouzdanja i više volimo otići iz ovoga tijela i vratiti se u domovinu k Gospodinu. U ovom stihu vidimo dvije istine. Smrt je za dijete Božje trenutni prijelaz iz ovoga života u vječni život sa Kristom. Kad umremo u jednom trenutku, kao ovako, mi ćemo biti sa Kristom. Hvala Bogu za to. I ne samo to, mi vidimo da Pavao, kao i sva Božja djeca, radije bi bio na nebu sa Isusom nego ovdje na zemlji. To je ono što on kaže. Ja znam da mi je ljepše tamo. 1. Ivanova 3:2 kaže, ljubljeni, sada smo djeca Božja, a što ćemo biti još se nije očitovalo. Ali znamo kad se očituje, bit ćemo mu slični, jer ćemo ga vidjeti onakva kakav jest. Možete zamisliti, nećemo biti bogovi, a mi ćemo biti poput Isusa. Ja ne znam što to znači, ali ja znam da će biti dobro. Poput Isusa imat ćemo tijela. Jesti ćemo, smijati se, radovati, štovati. Poznavat ćemo se savršeno. Svaki odnos u nebu će biti savršen, bez zavisti, bez mržnje, bez prezira, zamjeranja, bez frustracije, ogovaranja, manipulacije, prevare, iskorištavanja. Samo savršena ljubav između nas i Boga i između nas pojedinačno. Nema laži tamo, samo istina. Nema nepravde, samo pravednost. Nema plitkosti. Svaki odnos će biti bogat, dubok, iskren, vječan. Kao što sam rekao, konačno u nebu. Moja žena i ja neće biti u braku, ali mi ćemo imati savršeni odnos za uvijek. Ja ću imati savršeni odnos sa sinom, kćerima, sa vama. Možda to ne zvuči kao najljepša stvar, ali kad ćemo biti tamo, bit će najljepša stvar. Zamislite, mnogo ljudi kaže da na Fejsu imaju 100, 500 tisuća prijatelja. Koliko od njih poznavate? Poznajete. Ali u nebu i mi ćemo imati bezbrojnih prijatelja i stoljeća. I mi ćemo ih pojedinačno poznavati savršeno. Ja već sam to spomenuo, ali tijekom naših 26 godina ovdje u Hrvatskoj izgubio sam nekoliko prijatelja, rodbina i nisam mogao ići natrag u Ameriku da bi im rekao doviđenje, da bi razgovarao s njima zadnji put.
Ali hvala Bogu, ja ću ih vidjeti u nebu. Jer oni su umrli u Kristu. Nebo je mjesto gdje se nalazi sve ono sa čim čeznemo. Ne samo to. Nebo je naš dom i mi moramo tako živjeti. Da investiramo svoj život u vječno blago. Treća istina, ja ću zaključiti ovako. Nebo je stvarno mjesto. Bez sumnje, mi moramo to vjerovati. Prvo pitanje. Gdje je nebo? Da li znate? Vrlo jednostavno, nebo je gore. Isus je sišao sa neba na zemlju, zatim je uzašao sa zemlje na nebo je gore. Mi to znamo. Nebo je gore, ali gdje je nebo točno? U 2. Korinčanima 12.2 Pavao kaže da je bio uznesen do trećeg neba. Kaže da treće nebo je prebivalište našeg Boga. Ovo je mjesto gdje Božja djeca odlaze kad umru. To je mjesto gdje ćemo mi biti kada umremo. Treće nebo. Ali gdje je treće nebo? Što su prvo i drugo nebo? Prvo nebo vrlo jednostavno je naša atmosfera. Gdje možemo disati. Gdje su ptice i to. To je prvo nebo. Drugo nebo je sve što je izvan naše atmosfere. Gdje su planete, zvijezde, galaksije. Nemjerljivo je. Tako u Efežanima 4.10 kaže nešto vrlo zanimljivo. Pavao kaže da je Krist putovao izvan prvog i drugog neba i gdje je taj stih? Nisam to pročitao. Ne mogu to naći. Može netko čitati Efežanima 4.10? Glasno. Okay. On je išao preko nebesa. To znači prvo, drugo, nekoliko neba. On je išao izvan našeg svemira. To znači da postoji mjesto koje je stvarno mjesto. Nije bajka, nije nekako, ne znam, ideja. Stvarno mjesto. I to se nalazi izvan drugog neba. Ja, samo da, ovo je važno. Ja ću vam reći zašto je ovo je važno. Dakle, nebo je izvan neizmjernog svemira. Nebo je stvarno mjesto i najblaže rečeno je daleko je od nas. Mi ne možemo putovati tamo. To je vrlo važno. Čovjeku nebo je tajna, misterij, nerješiva zagonetka. Kao što ne možemo prijeći neizmjerni svemir, ne možemo stići u nebo koje leži iza svemira. Ne znam ako ste čuli za pjevača Oliver Dragojević. On je napisao pjesmu Trag u beskraju. Nema traga u beskraju. To je nemoguće čovjeku da ide tamo. To je predaleko od nas. Nema puta, nema sredstva, nema načina, nema mogućnosti da idemo u nebo. I to je vrlo važno. Jer bez Isusa Krista mi smo izgubljeni, nesposobni prijeći beskrajno nebesko prostranstvo da bismo stigli u treće nebo. To je ono što Biblija kaže. I to je prvi korak da svi mi moramo razumjeti. Nitko ne može ići u nebo bez Krista. Nebo je pravo mjesto, postoji negdje, ali je predaleko od nas. Nebo je ljudskim sredstvima nedostižno. Ali hvala Bogu, u Isusu Kristu možemo ići tamo. I ja volim ovu ilustraciju. U Ivanu 8. Neki farizeji su htjeli ubiti Isusa Krista. Oni su ga bacili kao Mesiju.
tvrdili su da je Sotona osnažio njega i omogućio njega. I u njihovom grijehu oni su htjeli ubiti Isusa. A zbog toga oni su odbacili Isusa. Slušajte što je Isus im rekao u Ivanu 8:21. Isus im reče dalje, ja odlazim, vi ćete me tražiti i umrijet ćete u svome grijehu. Kamo ja idem, vi ne možete doći. On kaže, ja ću ići u nebo, ali nebo ne pripadaju vama. Jer čovjek ne može ići tamo. Nema sredstva, nema načina. Mi smo nesposobni bez Isusa Krista. Zbog svog grijeha, budući da su odbacili Isusa Krista, svog kralja i spasitelja, jer nisu vjerovali u Isusa Krista, nebo im je nemoguće, predaleko. Ne smijeli ići u nebo sa Isusom, jer nisu vjerovali u njega. A to je tužno, ali to je istina. Moramo razumjeti ovu stvarnost. Ali postoji još jedna ilustracija koja je jako lijepo. Kad Isus je umro na križu, bio je razbojnik koji se rugao Isusu. Ali sa vremenom, dok su bili na križu, on je shvatio da je Isus Mesija i spasitelj. I on je vjerovao u Isusa. On nije nikada učinio ni jedno dobro djelo. Nijedno. Nikada. Nema zasluge ići u nebo. Nema karte, ulaznicu za nebo. On je razbojnik koji se rugao Isusu Kristu u jednom trenutku. Ali sad je vjerovao u Isusa. I ovo je ono što je Isus rekao ovom razbojniku na križu. Isus mu reče, ovo je Luka 23:43. Zaista kažem ti, danas ćeš sa mnom biti u raju. Razumite razliku? Farizeji koji su bili najreligiozniji ljudi, najbolji ljudi na zemlji. Najbolji. U očima svih ljudi. Ako možemo ići natrag u prvo stoljeće, pitamo svakoga u Izraelu tko zaslužuje ići u nebo? Tko je najbolja osoba na zemlji? Farizeji. Ali nebo je predaleko od njih. I onda je grešnik na križu. Razbojnik. Nije nikada bio dobar, ništa u njegovom životu. Svi su znali da on je grešnik koji umire u sramoti na križu. I kaže, nebo je jako blizu tebe. I zbog čega? Zbog vjere. Hvala Bogu za evanđelje. Kad ja razmišljam o nebu, ja ne mogu vam reći koliko sam zahvalan da spasenje dolazi po vjeri. Jer ako dolazi po djelima, nema šanse da smo spašeni. Nebo će uvijek biti predaleko od nas. Ali najbolja vijest za svakoga od nas, za mene, za vas, je da spasenje, da nebo dolazi k nama po vjeri. Zbog križa. Danas ćemo blagovati večeru Gospodnju. Slaviti večeru Gospodnju. Zašto? Biblija kaže da kad to činimo, mi naglasujemo evanđelje Isusa Krista i njegov dolazak. U očekivanju neba. Što je poanta? Na križu Bog je postao čovjekom. Umro na križu da bi doživio, da bi iscrpio kaznu koja pripada nama. U roku 3 sata bezkrajni Bog je primio bezkrajnu kaznu, pakao koji pripada svakome koji će ikada vjerovati u njega. Zbog toga Rimljanima 5:9 kaže da nema više gnjeva prema nama. Isus je to iscrpio. I on kaže, ja nemam gnjev za vas, ja nemam kaznu za vas, vi koji vjerujete u meni.
Ali ono što ja imam za vas po vjeri je nebo. Vječno blago. Vječni odnos sa Kristom. Vječno kraljestvo. Zbog toga danas kad blagujemo večer Gospodnju, moramo to raditi sa zahvalnošću, poniznošću, radošću. Da naš Bog je to učinio za nas. On je umro umjesto nas. On je preuzeo naš pakao da bi nam dao njegovo nebo. Zamislite, tko bi to učinio za nas? Mi imamo njegov život i on je umro našu smrt. On je doživio našu vječnu sramotu u roku 3 sata na križu.